Ja sam Ivica Penić, osnivač Meridian Akademije uspjeha i kreator programa Osobni i poslovni ciljevi. Moj cilj i svrha ovoga programa je da pomognem svim poduzetnicima, prodavačima, marketing stručnjacima, ali i svima onima koji žele uspjeti u poslu i u životu. Želim vam pomoći da naučite prodajne i marketing strategije, otkrijete svoju pravu snagu, entuzijazam i podignete produktivnost na visoki nivo. Kako bi lakše, brže i jednostavnije plasirali svoj proizvod na tržište i tako ostvarili veći dohodak i višu kvalitetu življenja. Da li vam je poznat onaj osjećaj kad ste sigurni da možete i zaslužujete više? Da li vam se čini da što se više trudite, ciljevi su vam sve dalje i dalje? Radite sve više, a imate sve manje i stalno ste u nekom zaostatku. Stalno ste umorni i često mislite kako to što radite nema smisla. U tom razočarenju lako gubite volju za posao, druženje, prijatelje ili obitelj. Da li znate da je stres zbog posla glavni uzrok zdravstvenih problema i važan okidač za bračne i obiteljske probleme? Na početku svoje karijere ja sam se dugo borio sa tim problemima. Znao sam što želim, kvalitetan i kreativan posao, financijsku samostalnost, skladnu obitelj, slobodno vrijeme za svoje hobije, ali očito nisam znao kako da to ostvarim. Radio sam nekoliko različitih poslova, proputovao pola Europe, spavao u Z kategoriji hotela, a često i u automobilu, jeo sendviče danima. Smatrao sam da je to moja žrtva i ulagao ogromne napore kako bi ostvario prodaju i uštedio novac, kako bi mogao pružiti sebi i svojoj obitelji kvalitetniji život. Ali što sam više radio, to su mi potrebe, ali i moji računi bili veći. Koliko god da sam se trudio, nikad nije bilo dovoljno. Nekoliko puta sam htio odustati i zaposliti se kao svi normalni ljudi, od 8 do 4. Ali moj poduzetnički duh mi to nije dozvoljavao. A ta unutarnja borba me još više umarala. Znao sam da moram napraviti još taj jedan korak, ali nisam znao u kojem smjeru. Slučajno sam na Facebooku vidio izreku Alberta Einsteina, koji kaže: definicija ludosti je ako stalno ponavljaš iste stvari, a očekuješ drugačiji rezultat. Tada sam shvatio da samo povećavam količinu posla koji mi ne donosi rezultat. A to je kao da sve veće i veće brojeve množim sa nulom i pitam se zašto mi je rezultat nula. Shvatio sam da moram potražiti pomoć stručnjaka i da moram naučiti stvari za koje ne znam da postoje, kako bi promijenio ishod onoga što radim. U tom vremenu razgovarao sam sa najboljim prodavačima u branši, čitao knjige, pratio seminare i radionice, slušao audio CD-ove u automobilu na putu prema klijentima, učio i primjenjivao. Postao sam produktivniji, efikasniji, imao bolje rezultate i veći dohodak. A veći dohodak i više slobodnog vremena se pozitivno odrazilo na moj privatni život. Zadovoljan i pun energije da idem dalje, u kratko vrijeme sam postao najplaćeniji prodavač u branši. Odlučio sam nastaviti ulagati u svoju edukaciju i obavezao se trošiti 3% svojih primanja svake godine u seminare, predavanja, radionice, knjige, online treninge, audio i video materijala. Iskreno, danas imam problem kako potrošiti taj iznos, jer sa povećanjem ulaganja u svoje znanje se povećava i moj prihod, a samim time i iznos koji moram uložiti iduće godine. Istražujući edukacijske programe, sam shvatio da je naš obrazovni sistem loš i zastario, da nije prilagođen stanju na tržištu i trendovima za budućnost. I ako želim pratiti trend, moram nešto sam napraviti. Kod nas se živi od danas do sutra, a za 5 godina tko živ tko mrtav. I često precjenjujemo što smo sposobni napraviti za mjesec ili godinu, a podcjenjujemo što možemo postići za 5 godina. Da li znate da samo 10% svjetske populacije ima određene ciljeve, a samo 3% ima jasno određene i zapisane svoje ciljeve?
I oni predstavljaju najbogatije ljude na svijetu. Naučio sam jednu jako važnu stvar. Za poslovni uspjeh nije nužan talent ili tjelesne predispozicije. Za uspjeh je potrebna vještina, a vještina se može naučiti. Najuspješniji ljudi posjeduju vještine za koje većina od nas ne zna da postoje, ali zato znamo da postoje ljudi koji istražuju, prakticiraju i treniraju te vještine, a oni su naša ulaznica za bolje sutra. Program Osobni i poslovni ciljevi je svojevrstan putokaz od 10 koraka koji će vam pomoći i pokazati vam kako da svoj život vratite na pravi put. Da saznate tko ste zapravo i što ste sposobni napraviti. Kaže se, ne možeš pogoditi metu koju ne vidiš, a ciljevi koje si postavljate moraju biti u skladu sa vašim unutarnjim vrijednostima. Shodno tome smo i koncipirali naš program koji se sastoji od određivanje vrijednosti i vrlina, određivanje vlastitog smisla života, zapisivanje vlastite misije, 5 nivoa osobnosti, postignuća kojima se ponosimo, evaluacija dosadašnjeg života, metode postavljanja ciljeva, greške kod postavljanja ciljeva, motivacija, veliki plan akcije i moć navike. I na kraju, kao bonus, 90-dnevni izazov. U sklopu ovoga bonusa na vašu email adresu svako jutro ćemo poslati 3-minutni video sa jednom od 90 najvažnijih ljudskih vrlina i dnevnim zadatkom koji će vam pomoći da steknete i učvrstite te vrline. Ovo je osnova i sistem kako dovesti svoj život na pravi put. A ako ga želite isprobati, morate paziti na ove greške. Ciljevi moraju biti određeni. Moraju biti izazovni, ali doseženi. Svakako moraju biti zapisani i morate naći način da se motivirate i ostanete uporni do ispunjenja. Ovo je vaš prvi zadatak i prva besplatna lekcija. U sljedećih 1 minutu odaberite 3 cilja koje biste željeli ispuniti ove godine. U 30 sekundi odlučite koji vam je najvažniji i koji će imati najveći pozitivni utjecaj na vaš život ako se ostvari. Napišite 3 razloga zašto vam je to važno. Napišite 10 koraka kako ćete ga ostvariti. Napišite 3 osobe koje vam mogu pomoći i kako vam mogu pomoći. Napišite 3 moguće prepreke i kako ćete ih preskočiti. Savjet. Mislite na papiru i najvažnije, svaki dan napravite nešto što će vas dovesti bliže ostvarenju vaših cilja. I ne zaboravite, na putu do ostvarenja cilja svaki dan ćete morati dokazivati predanost, disciplinu, izdržljivost i integritet. A svaki potez koji napravite se računa, jer vas vodi korak bliže ili korak dalje od ispunjenja vaših cilja.